novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Ja sam Katarina Varenica u emisiji Novi valovi dobrote sufinanciranoj sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Danas, kao i svakoga ponedjeljka, gostuju značajne hrvatske žene. Veliko mi je zadovoljstvo danas u studiju pozdraviti gospođu Ružicu Božić-Cerovac, osnivačicu i vlasnicu prvog Hrvatskog muzeja čokolade. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i pozdrav svim vašim slušateljima i iskoristila bih priliku da svim ljubiteljima čokolade danas čestitam Međunarodni dan čokolade. Kada smo prošlog tjedna dogovarali ovu emisiju, nisam znala za taj Međunarodni dan čokolade, ali evo, lijepo se poklopilo, a vi kao vlasnica i osnivačica prvog našeg muzeja čokolade možete nam reći zašto danas i zbog čega se uopće slavi taj dan, iako neki od nas bi ga rado slavili svaki dan. Pa, vjerovatno se i slavi svaki dan kad kušamo čokoladu. Međutim, evo, ovaj današnji dan čokolade posvećen je zapravo rođendanu Miltona Hršija, koji je nekoć bio vlasnik najveće tvornice čokolade na svijetu. Njime je inspirirana knjiga i film Willy Wonka i tvornica čokolade, odnosno Charlie i tvornica čokolade. A inače, gospodin Hrši bio je veliki filantrop i pomagao je cijelu zajednicu koja je radila za njega. Napravio je jedan, tako reći, utopistički grad u kojem su njegovi zaposlenici imali riješeno i stambeno pitanje i prijevoz i škole i banke i pošte. I do te mjere je to napravio da je samoodrživa bila čitava njegova tvornica, da je proizvodio i mlijeko za svoju mliječnu čokoladu i šećernu trsku koja ide u tu istu čokoladu. I sve što je tvrtka zarađivala, sav profit koji je imala, ulagao je ponovo u zajednicu i razvoj tog svog grada i možemo reći zapravo da je svijetli primjer poduzetnika. Odlično, ono, zaista zaslužuje svoj dan, ne jedan nego i više njih. A kako ste se vi našli u tom svijetu čokolade oko koje vidimo, evo, puno dobra zapravo vezano? Da, pa evo, možda je to bilo slučajno, možda i nije. Zapravo mi je sad iz ove perspektive jako teško reći da li smo mi slučajno otvorili muzej čokolade. Vjerojatno nismo, samim time što smo bili ljubitelji čokolade. Dogodilo se zapravo to da smo sa svojom djecom na putovanjima odlazili u muzej čokolade. Jer suprug i ja jako volimo čokoladu i prvi poklon koji sam ja dobila od njega bila je čokolada. I izlazeći iz jednog takvog muzeja, kćer je rekla da se nije dojmilo i da više ne bi željela ići u muzej čokolade. I na putu do doma, kad smo se jako dugo vozili, razgovarali smo o tome kako bi izgledao idealan muzej čokolade iz njene perspektive, odnosno isto tako iz perspektive sina koji je tada imao 5 godina. Pa smo suprug i ja rekli kako bi izgledao naš idealan muzej čokolade i onda smo to sve nekako ukomponirali, tu jednu priču koja je baš imala smisla. I kad smo došli doma, još se nekako slučajno ta tema povlačila po našoj kući, pričali smo o tom muzeju kao kako bi, gdje bi, šta bi. Ja sam bila trudna tada sa 3. djetetom, već sam bila u 5. mjesecu trudnoće. I slučajno se dogodilo da sam pročitala oglas da Ministarstvo državne imovine daje u zakup jedan veliki poslovni prostor odmah uz naš najveći trg Bana Jelačića. Nazvala sam supruga koji tad čak i nije radio u Hrvatskoj i rekla sam mu, o čemu mi to? Pa on kaže, pa ti si trudna, ono, baš nije to preko noći napraviti, pa misliš da bi mogli? Ne znam, procijenila sam u tom trenutku da to mogu, bilo je zapravo, sad kad vratim natrag i odvrtim film, shvatim da nije to baš bilo tako jednostavno kako sam mislila u trenutku da će biti, ali evo, uputili smo se u to, taj prostor nismo dobili, na tom natječaju nismo, nažalost, bili najbolji ponuđač, ali smo zato našli drugi prostor koji je bio još bolji, na jednako dobroj poziciji i odlučili smo se ući u tu priču i evo, zapravo volim reći da smo suprug i ja stvarno partneri u tome i da ja sam suosnivač jer je dobar dio posla odradio i pomogao mi i on. I evo, danas oboje radimo unutra, zapošljavamo još 6 ljudi i zapravo smo stvarno sretni što živimo svoj san. Muzej čokolade, kao i drugi muzeji, onda ima svoje kustose. Koje su struke kustosi u muzeju čokolade? Naš kustos je povjesničar umjetnosti. Evo, ovim prilikom bih ga i pozdravila. Stvarno imamo sreću da se tako nekako sudbina pobrinula za to da
je Marko bio vršitelj dužnosti ravnatelja muzeja Apoksiome na Lošinju i odlučio je preseliti u Zagreb i baš se to nekako poklopilo s time da smo mi tražili kustosa, tako da se on s jednog radnog mjesta prebacio k nama na drugo radno mjesto koje, nadam se, do danas jednako jako voli i u kojem uživa. Naši zaposlenici čak i nisu svi, ono, što bi se reklo, ludi za čokoladom, ali ju respektiraju. Respektiraju, puno već o njoj znaju. Svi misle da mi na poslu stalno jedemo čokoladu, a mi smo pomalo već i zasićeni njome, pa stalno biramo koju ćemo kockicu pojest, koju nećemo. No, evo, Marko se bavi ponajprim starinama u našem muzeju i on te starine obrađuje i radi našu zbirku, nabavlja nove predmete za zbirku. I evo, trenutno ne samo da radi na našoj zbirci, nego stvara još jednu novu zbirku, jer mi se nadamo da ćemo sa krajem ove godine završiti sa svim materijalima koji su nam potrebni za franšizu i da ćemo prodati naš koncept u svijet, pa će Marko onda pripremiti tom nekom novom budućem muzeju čokolade u svijetu još jednu zbirku koju će oni moći izložiti. Sada kada smo kod eksponata, kako izgleda taj vaš muzej, kako izgleda postav i što sve posjetitelj tamo može vidjeti? Pretpostavljam da ne gleda samo čokoladu, da je priča puno veća. Da, što se same čokolade tiče, mi smo se tu više fokusirali na degustaciju i u principu odlučili smo da će naša degustacija pratiti priču razvoja čokolade. Ta priča je stara oko 4000 godina, barem toliko dugo znamo i imamo neke podatke da je teobromin nađen u nekim posudama koje su stare cirka 4000 godina. I odlučili smo ljudima ponuditi tu priču sa degustacijom da jedna drugu prate. Pa kako se krećete po prostorijama unutar našeg muzeja, tako i se ta degustacija mijenja. Pa u prvoj prostoriji gdje pričamo tu priču o Mezoamerici prije 4000 godina, kušate zrno kakaovca i tu možete vidjeti u kojim prilikama i kada su ljudi koristili čokoladu. Napomenula bih da ono što većina ljudi ne zna je da je čokolada zapravo tek manje od 200 godina pločica kako mi znamo, a 3800 godina je bila napitak rezerviran isključivo za odrasle i to isključivo za zapravo više staleže i sve do industrijske revolucije nju su samo na dvorovima jeli, odnosno pili. I kako se tako taj postav mijenja i kako pričamo tu priču o čokoladi i njenoj konzumaciji, tako se mijenja i okus, pa onda ljudi probaju čokoladnu masu, to je 100% čokolada u kojoj nema nikakvih primjesa, pa zatim tamna čokolada, pa mliječna, bijela i na kraju rubi kao posljednja vrsta čokolade koja je na tržište posljednje 3 godine, sad već zapravo i 4. I evo, pripremamo se da ćemo kroz koji tjedan, nadamo se, imati i novu vrstu čokolade koja tek izlazi na tržište. To je čokolada koja je napravljena od cijelog ploda kakaovca, jer do sada se upotrebljavalo samo zrnje za izradu čokolade, a ostatak ploda se bacao. I evo, na tržište stiže whole fruit čokolada, jedva čekamo da ju kušamo, baš se zapravo tome trenutno jako veselim i važno mi je to da je čak i čokoladna industrija krenula u smjeru toga da zbrinjava svoj vlastiti otpad, jel? I na taj način dobivamo novu čokoladu. Vi kada ste krenuli i kada ste postali svjesni toga da ćete otvoriti i osnovati muzej čokolade, jeste li imali neke eksponate i kako ste ih uopće nabavljali i što je evo sve izloženo osim čokolade i te njene povijesti, što još možemo vidjeti? Da, sve, cijela zbirka se počela graditi na nekim šalicama koje smo imali i koje su prije svega bile lijepe i to je ono zašto su uopće uzele našu pažnju i zašto smo ih kupili. I onda kad smo krenuli sa cijelom idejom otvaranja muzeja, shvatili smo da imamo taj problemčić koji se zove zbirka. Treba zbirku nabaviti. Našli smo prostor što ćemo staviti unutra. Da. I krenuli smo u nabavku zbirke i to je zapravo značilo ako tražite nešto primjerice od Kraša, našeg najvećeg proizvođača, to možete pronaći kopajući po Hreliću. I onda tamo treba ići stvarno probrat koje je šta da bi se našlo nešto nešto interesantno. Pa obilasci našeg ovog nedjeljnog sajma na Britancu. I onda smo krenuli u nabavke online, jednostavno smo krenuli u online aukcije i tražili predmete. Mi smo znali tu priču i znali smo što kroz nju želimo ispričati, onda utoliko je lakše pronaći predmet koji vam pomaže da pričate priču. Puno bi teže bilo da smo išli obratno, jeli, da imamo neke predmete pa sad njih treba uklopiti unutra, ali mi smo zaista znali što želimo. Ja sam tražila posude tih mezoameričkih indijanaca, mezoameričkih stanovnika tog vremena i pokušavala sam to pronaći jednostavno prateći aukcije i kad sam zapravo ušla u što, više mi nije bilo ni teško jer sam znala što tražim, gdje ću to tražiti,
vrlo je jednostavno zapravo naći ono što želite i što tražite, ako znate šta vam treba. Jesu djeca sada zadovoljna, je li to onakav muzej kakav su oni zamišljali? Pa da, evo, naš mali sin, on ima 7 godina sada, on uživa doći u muzej, zapravo se veseli svakom dolasku tamo, on često priča o tome kako će on jednog dana i tamo raditi, kćer se veseli i ona već sad aktivno sudjeluje kad može, jako nam pomaže oko društvenih mreža jer to je njena domena, mi tu više nismo baš doma dok ona u tome uživa, tako da evo, moram pohvaliti i djecu jer osim toga što su koncept smislili s nama, oni se aktivno trude na tome da smisle nešto novo. Eto, taj sin voli otići na radionice, voli napraviti čokoladu, mi imamo radionice u kojima ljudi mogu sami raditi svoje čokolade, naučiti napraviti praline, njemu je praznik kad mi idemo u našu kuhinju da on napravi smisleno novu čokoladu. Evo, baš je nedavno smislio čokoladu, tamnu čokoladu sa šljivama. Dijete od 7 godina ima svoje recepture. Odlično, mogu li posjetitelji tako podijeliti neke ideje s vama kad radite svoje praline? Pa da pače, da. Imamo radionice 2 puta tjedno, mogu se prijaviti i vaši slušatelji za njih i mogu doći tamo, naučiti napraviti praline i čokolade, pa eto, svoje recepte isto tako podijeliti s nama ako ih imaju. Dragi slušatelji, ovo je emisija Novi valovi dobrote, slijedi kratka glazbena stanka, ostanite svakako uz HKR jer vam i u nastavku obećavamo slatku emisiju Novi valovi dobrote. Novi valovi dobrote. Dragi slušatelji HKR-a, nastavljamo emisiju Novi valovi dobrote. Moja je gošća danas suosnivačica i vlasnica prvog Hrvatskog muzeja čokolade, Ružica Božić-Cerovac. Gospođo Božić-Cerovac, prije nego što ste postali dio, odnosno suvlasnica i osnivačica muzeja čokolade, radili ste nešto posve drugo. Imali ste ono što se u današnjem svijetu zove dobru karijeru, dobro plaćen posao. I što se dogodilo u vašem... Evo, osobnom, ako to možete podijeliti s nama, i u poslovnom tom svijetu da ste odlučili otići na potpuno drugu slatku stranu života. Dobro, nije to baš išlo jedno za drugim jer sam ja u poduzetništvu sad već 9 godina, od 2013. Prije nego što sam osnovala skupa sa svojim suprugom muzej čokolade, radila sam, bila sam obrtnica, izrađivala sam nakit, ali sam u taj posao ušla izavši iz jedne korporativne karijere gdje mi je zapravo bilo naoko sasvim dobro, radila sam u vrlo ugodnom kolektivu, imala sam uvijek odlične mentore, stvarno sam imala sreću da mi je karijera bila stabilna i lijepa, mislim da bi ju većina ljudi nazvala takvom. Međutim, došlo je do toga da sam jednostavno osjetila da sam preopterećena poslom, da puno previše radim, da nisam dovoljno sa djetetom s kojim želim biti puno više, da mi se ono naoko počela raspadati i zdravlje i obitelj, i da sam naprosto osjetila da sam preopterećena poslom. I doslovno preko noći odlučila sam napraviti jedan zaokret, dala sam otkaz i odlučila pokrenuti svoj vlastiti obrt. I evo, on je sve do osnivanja muzeja čokolade vrlo uspješno poslovao i dobro je radio. Ja sam stvarno bila sretna s time što radim. Međutim, htjela sam otići korak dalje i vidjela sam da dugoročno moram nešto napraviti jer se ta industrija nakita jednostavno mijenja i morala sam raditi sve više, zarađivala sve manje jer su mi ulaganja u marketing postajala sve veća i nekako sam evo s ovim konceptom odlučila zatvoriti obrt, otvoriti poduzeće, zaposliti ljude i krenuti dalje u jednom potpuno novom smjeru. I zapravo volim jako osnaživati žene da kad prepoznaju da im je dosta onoga što čini i da misle da je vrijeme za promjenu, da stvarno zasuču rukave i tu promjenu i ostvare. Vi ste svijetli primjer kako je ta promjena moguća, iako nije išlo sve po planu, od samog tog prostora pa i do samog otvorenja muzeja koje se poklopilo evo sa ovom globalnom pandemijom. Ako se ne varam, vi ste muzej otvorili nedugo prije nego što je nastupilo zatvaranje. Kako ste se nosili s tim i kako je to izgledalo? Da, kad smo otvorili, to je bilo 25.11.2019, otvorili smo za javnost i od prvog dana smo zapravo vidjeli da nas ljudi jako podržavaju u tome što smo napravili, jer je horda ljudi doslovno krenula k nama, čekalo se na ulaz i nas je u tih 3 mjeseca posjetilo više od 17.000 ljudi, mislim da ih je čak i bliže 18. Sjajan je odaziv bio i onda preko noći samo
je bilo gotovo. Jeli, mi smo u trećem mjesecu zatvorili, onaj lockdown koji je došao je stavio ključ u bravu. Nismo radili neko vrijeme i napokon kad smo otvorili, to je bilo krajem petog mjeseca, posjećenost je bila pa nikakva. Imali smo sreću da smo mogli aplicirati za pomoć za isplatu plaća i to nas je spasilo i zapravo onaj prihod koji smo imali u ta tri mjeseca prije pandemije, koji je stvarno bio nevjerovatan, je pomogao da mi održimo poslovanje i da funkcioniramo, jer mi smo dobivali novac za isplatu plaća, ali s druge strane najamnina u centru grada je golema. I morali smo na kraju rasprodati i vlastitu imovinu. Suprug i ja smo imali stanove koje smo ranije kupovali i otplaćivali na kredit. Odlučili smo ih prodati, te kredite zatvoriti, a onaj višak novca koji je ostao, koji smo eto ranije isplatili, njega smo uložili dalje u opstanak poslovanja. I evo, sretna sam što mogu reći da nemamo niti jednu kunu duga prema dobavljačima, ni jednu kunu duga prema našim zaposlenicima ili prema bilo kome, eto, osim prema sebi samima. No mi vjerujemo da će se ona tri mjeseca ponoviti i da ćemo nastaviti stabilno poslovati, a do tada jednostavno treba izdržati. Kako vam je bilo u tom trenutku? Nitko od nas naravno nije znao što će zadesiti svijet, no kako ste se evo kao poduzetnički par osjećali? Je li vam bilo žao što ste krenuli u to? Mogu reći, bilo nam je teško. Zaista sam u tom trenutku kad je došlo do lockdowna osjetila što znači biti poduzetnik, jer imate zaposlenike kojima morate, trebate, oni zaslužuju svoju plaću jer nisu ni oni krivi zato što se događa. Imate istovremeno obaveze, isplate svih dadžbina prema državi, imate obavezu prema najmodavcu, svi oni očekuju svoje i svi mi znamo da oni to trebaju i dobiti. No sreća je bila ta u toj nesreći da smo imali što prodati i meni je u tom trenutku kad sam shvatila da moramo rasprodati svoju imovinu, shvatila sam moramo biti sretni jer ju imamo. Moglo se dogoditi da mi te stanove nemamo, da mi nismo nikad ni otplaćivali, novac bi tako bili potrošili, a ne bi imali s čim zatvoriti celu konstrukciju. Tako da eto, to je možda bila neka sreća u nesreći, nekako vjerujemo to da će se dobra vremena vratiti, do tada treba samo izdržati. Evo, moj suprug me uči već godinama da treba samo izdržati i uvijek kad je teško stvarno treba samo izdržati, uvijek će doći neka bolja vremena i nadam se da će se tada isplatiti. Imovina će ponovo doći, bila je tu, još je uvijek ovdje. Rekli ste mi u pripremi ove emisije da vam je jako stalo do vaših zaposlenika. Mnogi poslodavci vole to reći, makar i načelno. Zvučite mi vrlo iskreno iz svega ovoga što smo čuli. Založili ste svoju imovinu da biste zadržali njihova radna mjesta. Zbog čega evo, je vama osobno jako stalo da su ljudi koji s vama i kod vas rade sretni i zadovoljni? Pa ja sam imala sreću da gdje god sam radila prije nego što sam zapravo postala samozaposlena, da sam stvarno uvijek imala dobre mentore i da sam uvijek radila sa ljudima koji su me poštovali, činilo mi se i prije svega i ljudski, a onda i kao zaposlenika. I moram reći da imam sreću da su nama naši zaposlenici zaista ponaosob izvrsni i da ja u ovom trenutku nemam u timu neku osobu za koju bi voljela da ju zamijenimo za nekog drugog. Evo, volim za svakoga od njih da se osjeća sretno na poslu jer mislim da će time i naše poduzeće bolje funkcionirati. Zadovoljan zaposlenik će biti sigurno i uvijek dobro raspoložen prema posjetiteljima koji dolazi, koji onda to i osjećaju. I evo, često na Googlu kad pročitamo naše recenzije, uvijek bez iznimke, ako neko spomene naše zaposlenike, onda je to uvijek isključivo kao kako su pristojni, kako su srdačni, kako su dobro raspoloženi, kako su skloni pomoći. I zaista mislim da je to nešto što nije jednostavno naći, jer ja sam dobra prema ljudima naprosto zato što mislim da oni to zaslužuju. I dokle god budemo imali zaposlenike koji zaslužuju da budemo dobri prema njima, sve ostalo bi bilo pogrešno jednostavno. Evo, to je zaista pohvalan primjer i lijepo začuti. A Muzej čokolade se bavio i društveno odgovornim poslovanjem. To je također u zadnje vrijeme ovako popularno u tom poduzetničkom mindsetu. Što ste konkretno vi radili kad je društveno odgovorno poslovanje u pitanju
Imali ste neku svoju patrolu čokoladnu? Da, imali smo čokoladnu patrolu i to je zapravo naš obiteljski projekt, da tako kažem. Kao što je naš muzej bio naš obiteljski projekt, isto tako je došla i čokoladna patrola. Budući da imam troje djece i da s njima obilazim parkove, vidjela sam zajedno sa svojom djecom da svi parkovi u Zagrebu imaju isti problem, a to je da je nered u njima i da su puni smeća i da se oni čiste s vremena na vrijeme, ali da to nije dovoljno i što čak ne optužujem komunalne službe koje to ne rade, već taj mindset koji je sve prisutan, to je da netko drugi treba počistiti za nama. I onda smo se odlučili napraviti čokoladnu patrolu i obići zagrebačke parkove. Uspjeli smo ih zapravo prošle godine kad smo krenuli, to je bilo već u pandemiji, zato ove godine nismo nastavili akciju, ali vjerujem, nadam se da kad pandemija bude obustavljena da ćemo nastaviti s time. Čistili smo zagrebačke parkove i to tako da smo angažirali djecu koja su sastavni dio tih parkova i koji dolaze svakodnevno u njih, da zajedno sa svojim roditeljima dođu, da počistimo park zajedno i da nakon toga napravimo nekakvu tombolu, nagradnu igru u kojoj oni dobivaju određene nagrade, čisto je to da ih potaknemo da dođu u što većem broju. I očistili smo tako nekoliko zagrebačkih parkova vrlo uspješno i ono što mi je bilo sjajno nakon toga što su nam se ljudi počeli javljati i pitati nas kako oni sami mogu organizirati čišćenje u svom parku, da li treba posebna dozvola za to, jer krenuli su jednostavno kad su shvatili da to nije teško, da mogu i sami, nastavili su dalje s tim trendom i evo ja se nadam da ćemo u čokoladnu patrolu i do godine ponovo oživiti, da ćemo krenuti po zagrebačkim parkovima, jer to je bio sjajan projekt. A evo, nismo zapravo imali neke druge namjere, stvarno nam je bila ideja, idemo to počistiti. I obišli smo parkove koje mi obilazimo, da. Odlično, jako kratko zapravo postojite i još se u tom vašem postojanju dogodila i pandemija, ali uspjeli ste dobiti nagradu za inovacije u kulturnom turizmu. Kako je nagradi riječ, ko je sve bio u konkurenciji, zašto ste baš vi osvojili ovu nagradu? Evo, mi smo do sada osvojili nekoliko nagrada, to je jako važno istaknuti da u tom svom kratkom postojanju su nas mnogi prepoznali. Evo, ne znam na koju se sad konkretno nagradu referirate jer ih je bilo nekoliko, ali ona koja je trenutno aktualna, evo, koju smo sad prije svega par mjeseci primili je bila nagrada Kongresa povijesnih gradova gdje smo osvojili brončanu plaketu koja je za nas stvarno bila jedna velika stvar jer konkurencija bila zaista nevjerojatna i da nas prepoznaju nas tako male sa relativno malim ulaganjem, jer primjerice konkurent nam je bio u Karlovcu muzej branitelja koji je napravljen sa daleko većim budžetom i u kojeg su za nas nezamisliva sredstva uložena. Oni su nam bili u konkurenciji, oni su osvojili prvo mjesto, mi treće, mislimo da je to stvarno bilo nešto posebno. Naš koncept muzeja je neviđen. Evo, obišli smo suprug i ja mnoge muzeje čokolade, nijedan nije poput našega, jer ima taj stvarno jedinstveni koncept i povijesti i konzumacije, degustacije. Mislim da kogod uđe u njega da kaže da ovo je zaista nešto posebno. Bilo mi je jako zanimljivo, jednom prilikom je jedna novinarka našeg magazina hrvatskog bila u muzeju i onda je rekla kad ovdje uđem ja se osjećam kao da sam u svijetu. I zaista je to nešto drugačije od onoga na što smo mi navikli. To je jedan nesvakidašnji i postav i taj osjećaj kad uđete unutra, nemate osjećaj da ste u muzeju nego da ste u kazalištu. Više je nekako taj sam doživljaj na prvom mjestu negoli predmet u vitrini. Kad smo razmišljali o tome što bismo mi prosječnom posjetitelju htjeli ponuditi, onda smo odlučili ponuditi doživljaj i da to bude i zvuk i vizualni podražaj i okus i da cijelo vrijeme sva naša osjetila rade unutra. I evo, očito to prepoznaju i ljudi iz struke, pa eto tako. Gdje god se pojavimo, zapravo nas primijete. Izazivate interes. Tko su vam najčešći posjetitelji, ako izuzmemo evo ovo vrijeme zatvaranja, jesu li to školska djeca, jesu li turisti, putnici, namjernici ili jednostavno naši sugrađani dođu
i vide. Da, pa mislim da možemo reći da su uglavnom to za sada naši sugrađani. Puno manje se putovalo od kad smo se mi otvorili pa do danas. Imali smo izuzetan odaziv turista sada ovo ljeto i moram reći da smo napokon osjetili ponovo neku živost u muzeju, da nas ljudi obilaze u stvarno velikom broju. No prosječni posjetitelj je odrasla osoba, najčešće u paru. Imamo jako puno djece, obitelji nam dolaze zaista u velikom broju, no i dalje moramo reći da smo mi prije svega usmjereni odrasloj publici, no isto tako imamo jako puno i grupa djece, dolaze nam škole jer imamo tu zanimljivu priču o povijesti, možemo je obraditi vrlo, vrlo detaljno, a istovremeno se djeca u muzeju dobro zabavljaju jer eto, uvijek ima puno čokolade, pa oni dođu na svoje. Da. Dobro mjesto za njih. Da. Što se vas osobno i čokolade tiče, rekli ste da ste naravno bili veliki ljubitelji čokolade, ali kakve? Pa stvarno danas sa respektom gledam na čokoladu i znam da dobru čokoladu nije jednostavno ni napraviti, da dobre sirovine nije jednostavno doći. I zato su dobre čokolade skupe. Meni je jako žao što većina ljudi u životu ne proba dobru čokoladu, odnosno možda proba neku dobru, eto tu neku srednju kategoriju čokolade, ali na kraju vrhunska čokolada nije svima dostupna, nema je svugdje za kupiti, pa onda samim time ljudi nisu u prilici da je nabave. No kvalitetna čokolada je stvarno zaista skupa i 50 grama dobre čokolade košta kao 400 gramske čokolade koje kupimo ovako u trgovini svaki dan. I zato treba birati što jedemo i žao mi je nekako da ljudi nemaju priliku da se u tom smjeru educiraju, ali evo moram reći da bi tu industriju čokolade mogli uz bok smjestiti industriju alkoholnih pića, jer svi mi prepoznajemo dobru butelju vina, ali nažalost dobru čokoladu nemamo priliku ni vidjeti, a kamoli prepoznati. Imamo li mi možda u Hrvatskoj nekog proizvođača za kojeg mi ovako prosječni konzumenti možda nismo ni čuli, a da proizvodi baš te vrhunske čokolade o kojima vi pričate? Da, imamo. Tu u Zagrebu imamo čokolateriju Malo i slatko, oni imaju brend Taman i to su najnagrađivaniji hrvatski čokolatjeri, odnosno gospodin Steve Kahlina koji stoji iza tog brenda je najnagrađivaniji naš čokolatjer koji svake godine bez iznimke dobiva nagrade za svoje proizvode, ali nažalost budući da nema veliku proizvodnju je široko dostupan. Isto tako imamo čokolateriju Nadalina iz Splita koja radi također odličnu čokoladu i imamo jednog mladog čokolatjera Dražena Zeljkovića koji ima brand Chosen. On se više bavi proizvodnjom pralina i tih čokoladnih prutića i također mislim da može stati uz bok vrhunskim svjetskim čokolatjerima u tom segmentu. No eto, svi oni imaju isti problem, a to je da su njihovi proizvodni pogoni relativno mali da bi zadovoljili široko tržište, pa onda samim time nisu sve prisutni, ne možemo ih kupiti baš u svakoj trgovini, ali evo ako je neko baš željan da proba takav jedan izvrstan proizvod, mogu mu preporučiti da dođe kod nas u našu muzejsku trgovinu, tamo imamo puno tih malih hrvatskih proizvođača, pa tako između ostalog. E da, to sam vas zaboravila pitati, znači čokolada osim što se sve o njoj može saznati u muzeju čokolade, može se i kupiti, je li tako? Tako je, može se kupiti. Mi smo odlučili biti poligon za prodaju malih brendova koji inače nemaju tako te neke specijalizirane trgovine u kojima bi izložili svoju robu i ponudili je kupcima, pa smo eto okupili njih. To su proizvodi koji imaju kraće rokove trajanja, koji nemaju češće ni konzervanse, ni puno šećera, pa onda samim time trebaju biti brzo pojedeni, pa eto, požurite, pomozite nam da se riješimo robe. Pri samom smo kraju emisije, no moram vas to pitati, kao i sve poduzetnice, zaposlene majke koje mi gostuju u ovoj emisiji, kako usklađujete obiteljski život i poslovni život, i samo mi nemojte odgovoriti da je sve stvar dobre organizacije, ima nas koji se dobro organiziramo pa svejedno nailazimo na svakodnevne izazove. Odnosno, mogla bih vam preformulirati to pitanje, znači majka ste troje djece, ostavili ste posao u korporaciji, sada ste u vlastitom poslu, evo možete li nam reći, pretpostavljam da ste sada sretni i zadovoljni jer ne biste bili tu gdje jeste, kad se usporedite u ono vrijeme prije i u ovo vrijeme sada, evo možda neku poruku nekim drugim majkama, ženama, zaposlenima, kako se stiže, može li se stići, postoji li čarobna formula?
Pa evo, ja ću biti iskrena pa ću reći, ja sam jedna vrlo umorna žena. Hvala, jer kad mi kažu da je sve stvar dobre organizacije, onda se osjećam loše, kao da se ne mogu dobro organizirati. Nije sve stvar dobre organizacije, ja vjerujem da smo većina nas majki dobro organizirane i da jedva stižemo sve, pa eto tako i ja. Ja stvarno imam sreću da imam supruga koji sa mnom dijeli moj život, kao i ja njegov s njim, pa mi pomaže u poslu i u kućanstvu i u roditeljstvu, kao što i ja njemu pomažem u njegovom kućanstvu, njegovom roditeljstvu i njegovom poslu. Mi smo zajedno u tome kao partneri i stvarno dijelimo sve poslove koje imamo, no unatoč tome ja sam jedna umorna žena. Jer na kraju stvarno moram priznati da jedva stižem naći trenutak za sebe, čitam knjigu po 5 mjeseci jer je ne stignem pročitati, zaspem prije nego li što ju otvorim. Međutim, eto, trudim se nekako da kad dođem doma da zaboravim na posao, kao što se trudim doći na posao pa zaboraviti na doma. I mislim da možda je nekako tako lakše, ali evo, ja danas imam tetu koja mi doma čuva moje dijete, ja nju cijeli dan ne nazovem da ju pitam kako je mala, jer kad sam na poslu, sam na poslu i nekako se trudim da mi se to sve skupa ne preklapa. I kad dođem doma puno radim jer razgovaram sa suprugom o poslu i zapravo pravimo neke planove, ali kad se igramo s djecom, onda se igramo s djecom. I ne znam da li je moguće sve to tako iskombinirati i uvijek biti full time u svemu. Vjerovatno neke žene to mogu, eto ja ne mogu, ali evo trudim se. Nažalost roditelji su mi daleko, vjerujem da su mi oni bliže da bi mi pomogli. Također roditelji od mog supruga nam isto pomognu kad mogu, ne možemo se ni puno ni na njih oslanjati, ali kad god ih trebamo tu su za nas i moji i njegovi, pa nekako vjerujem tako dok imamo te generacije koje su nam još žive i koje su još u mogućnosti izaći nam u susret i preuzeti nekad obaveze oko djece, zahvalna sam im. Mi smo zahvalni vama što ste svoju priču podijelili s nama i s našim slušateljima. Danas je ponedjeljak, pretpostavljam da je muzej zatvoren kao i svakoga ponedjeljka, ili radite i ponedjeljkom? Muzej je zatvoren, ali mi radimo. A vi radite. Nama je to baš dan. Ali sam htjela pozvati naše slušatelje, znači od utorka do nedjelje mogu doći u Varšavska broj 5, je li tako? Varšavska broj 5, svaki dan od 10 do 20 sati, s tim da je ulaz moguć do 19, jer sat vremena treba posjetiteljima da obiđu u postav. Jedino nedjeljom radimo do 7, tako da je moguće ući u muzej do 18 sati najkasnije. Hvala vam lijepa, vama dragi slušatelji, hvala na pozornosti. Današnje Nove valove dobrote za vas su ostvarili novinar Domagoj Pejić, glavni urednik Slavko Nedić, tonska i videoprodukcija Mihael Varenica, uredila i vodila Katarina Varenica. Svako vam dobro i do slušanja. Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.